Dobar dan svima koji su se priključili i oni koji će još stići. Danas smo se okupili na našem drugom tematskom okruglom stolu u projektu Što nam ne ili što nam treba u nastavi povijesti, a to je projekt koji je zamišljen kao razgovor o sadržajima nastave povijesti u osnovnoj školi. I na neki način cilj projekta je da ohrabrimo naše kolege učitelje u tome kako planirati svoju nastavu i što zapravo odabrati od sve te količine sadržaja koja je zapravo i propisana kurikulumskim dokumentom. Uvijek na ovom okruglom stolu ćemo kombinirati iskustva naših uglednih znanstvenika kao i praktičara i na svakom okruglom stolu naravno mogu sudjelovati svi koji se prijave, mogu sudjelovati kao aktivni sugovornici ili kao komentatori ili kao samo slušači. Pa će i današnji razgovor biti oblikovan tako da razgovaram sa dva sugovornika, a tijekom razgovora, ako bude pitanja i komentara, svi ste dobrodošli da se javite i sudjelujete. Za početak bih samo molio da se svi skupa predstavimo, dakle ja i moji gosti. Za one koji ne znaju, ja sam Miljenko Hajdarović, profesor povijesti i sociologije, trenutno doktorski kandidat na Fakultetu za odgojne i obrazovne znanosti u Osijeku i moj nekakav centar interesa je naravno didaktika i metodika povijesti. Pa bih molio i profesora Budaka i kolegu Vrlića da se samo ukratko predstave. Dobar dan svima. Dakle, ja sam Neven Budak, profesor, trenutačno profesor povijesti na Sveučilištu u Rijeci. Bavim se inače medijevistikom, ali bavio sam se i pitanjima obrazovanja. Jedan sam od autora strategije obrazovanja, znanosti i tehnologije, koja je bila svojedobno prihvaćena u Hrvatskom saboru i koja zapravo službeno ni do danas nije opozvana. Radio sam i na prijedlogu kurikuluma povijesti, koji nažalost nije bio prihvaćen u onom obliku u kojem je to radna grupa predložila. Eto, mislim da je to za ovu priliku dovoljno. Hvala. Kolega Vrlić. Dobar dan, Luka Vrlić, radim u osnovnoj školi Malešnica, inače profesor povijesti i geografije. Sad treća aktivna godina u školi i sudjelovao sam u raspravama kurikuluma i inače sam na poslijediplomskom studiju moderne i suvremene povijesti, a tema mi isto metodika. Ok, hvala vam. Ja ću samo za početak malo postaviti scenu, da tako kažem, odnosno pogledati malo u službeni dokument, u aktualni kurikulum i samo malo baciti osvrt na ono kako imamo ovu temu predstavljenu trenutno u udžbenicima. Dakle, ako pogledamo u kurikulum, odmah na samom početku naravno stoji da je svrha poučavanja i učenja povijesti razviti u učenika sposobnost povijesnog mišljenja. Oko toga što je povijesno mišljenje, definicije u kurikulumu nema, ali općenito kada govorimo o povijesnom mišljenju, podrazumijevamo analizu, interpretaciju i rekonstrukciju prošlosti na temelju dostupnih izvora. Povjesničari naravno u svom radu koriste različite metode i pristupe kako bi stvorili vjerodostojne prikaze. Naravno, ne govorimo nikad o istini, osim u vrlo sumnjivim krugovima, tako kažem. Zatim u kurikulumu stoje odgojno-obrazovni ciljevi i vezano uz ovu našu današnju temu, ako pogledamo drugi obrazovni, odgojno-obrazovni cilj, kaže sagledava prošlost, dakle misli se na učenika, sagledava prošlost koristeći se vještinama i tehničkim konceptima vremena i prostora, uzroka i posljedica, kontinuiteta i promjena, rada s povijesnim izvorima, povijesne perspektive te usporedbe i sučeljavanja. Nadalje se u kurikulumu ide prema tehničkim konceptima, gdje se oni malo pojašnjavaju i nabrajaju. Ono što nas ovdje zanima su posebno ova dva tehnička koncepta, rad s povijesnim izvorima i vrijeme i prostor. Kod vremena i prostor
u kurikulumu stoji, ovim konceptom izgrađuje se osjećaj za tijek, slijed i trajanje događaja. Bez vremenskog okvira ne mogu se razumjeti prošlost i sadašnjost, niti istražiti odnos među događajima. Učenici će stoga tijekom učenja povijesti usvojiti opći vremenski okvir, povijesna razdoblja te osnove računanja vremena. Koristit će se rječnikom koji opisuje tijek vremena, smještati događaje, osobe i pojave u odgovarajuća razdoblja. A kod rada s povijesnim izvorima, samo dio, podrazumijevaju korištenje različitih vrsta povijesnih izvora, razumijevanje značenja izvora u proučavanju prošlosti, te oblikovanje odgovora koji uključuju podatke iz izvora. Učenici uče analizirati i vrednovati izvore, postavljaju pitanja o vremenu, mjestu i okolnostima njihova nastanka, te o autoru, njihovim gledištima i namjerama. I mi smo sada zapravo, što se tiče naše teme, na početku petog razreda. Kao i ostalim razredima, kurikulum je, moram reći po mom osobnom mišljenju, dosta loše preskribirao da imamo 16 obaveznih tema, pa je tako onda i tema uvod u povijest, jedna od tih 16 obaveznih tema, postavljena je u domenu filozofsko-religijsko-kulturnog područja. I ono što je zanimljivo da zapravo uz ovu temu uvod u povijest nema direktno povezanog odgojno-obrazovnog ishoda, ali u razredu ishoda stoji da učenik opisuje važnost učenja povijesti, povijesnih izvora, arheoloških iskapanja, računanje vremena i povijesnih razdoblja. I odmah u onom stupcu do gdje imamo zapravo odgojno-obrazovne ishode na razini usvojenosti dobar na kraju razreda, vezano uz ovu našu temu, nema nikakvog indikatora što bi učenik zapravo trebao na toj razini dobar moći ili učiniti. I kako se onda to prelama na onom jedinom obaveznom nastavnom sredstvu na udžbeniku? Udžbeniku, znači, imamo, kao što zapravo i po pravilima, po zakonu treba stajati, imamo temu uvod u povijest, gdje obično kreće se sa tekstom o tome zašto učimo povijest, gdje se odmah navodi u prvim redovima poznata Ciceronova misao o povijesti učiteljica života. Čak sam, evo, u ovom malom pregledu udžbenika vidio da u jednom aktualnom udžbeniku stoji da je zapravo to Herodotova misao, što je zanimljivo da je svima promaklo. I odmah se onda nakon toga konstatira da je Herodot otac povijesti, i onda slijedi nekakva podjela na opću i nacionalnu povijest, govori se o tome da je povijest znanosti, da je povijest školski predmet, i onda slijedi podjela izvora, gdje obično imamo onu podjelu na materijalne, pisane, slikovne, zvukovne izvore i usmenu predaju, gdje se obično ide onda i u tablice, daju se primjeri i ustanove gdje se povijesni izvori čuvaju, koliko god to konfuzno bilo, jer učenici vrlo često imaju vrlo velike oči kada im spomenemo da su, recimo, nekakvi povijesni natpisi na kamenu u muzeju, a u muzeju se čuvaju samo materijalni, a ovo je i pisani izvor, pa je to onda dodatni izvor konfuzije. Što dalje slijedi udžbenicima, onda slijedi obično kronologija, ide se u pojašnjenje što je era, daju se primjeri, 4 ili 5 primjera različitih era od kršćanske, muslimanske i tako dalje. I onda se ide na pojašnjenje povijesnih razdoblja, naravno tu imamo nazive povijesnih razdoblja i ključne događaje, i slijedi još malo zadržavanje na lenti ili na crti vremena, vrlo često sa naznačenom nulom, što izgleda da je i nasljeđe prirode i društva iz ranijih razdoblja. Evo, to je samo ono za početak malo postavljanje scene da vidimo gdje smo trenutno. Ono što me zapravo interesira je mišljenje mojih sugovornika, kako krenuti sa toliko mladim učenicima, znači učenici petog razreda, 10-11 godina, i uvodimo ih u povijesnu znanost.
Kakav je vaš stav oko toga kako je trenutno stanje, koliko vi zapravo imate ovoga uvida u sam taj početak poučavanja i što zapravo mislite na koji način bi trebalo ovoga krenuti sa poučavanjem povijesti u petom razredu? Naravno, tu zanemarujemo onaj dio što još uvijek u prirodi i društvu imamo djelomično povijest gdje zapravo oni forsiraju još uvijek da se prolazi nacionalna povijest od stoljeća 7. pa do 21. stoljeća, a koliko sam vidio i prema novom kurikulumu koji je sada završio na eksperimentalnoj raspravi, novi predmet društvo i ja i dalje zadržava taj dio povijesti u 4. razredu s time da su prema planu u 15 nastavnih sati opet strpali pregled nacionalne povijesti od stoljeća 7. do 21. s time da planiraju da se učenicima 4. razreda pojasni i pristupanje Hrvatske Europskoj uniji i eurozona, ali da ne ulazimo u to. Dakle, ajmo krenuti sa prvim vašim mišljenjem kako krenuti u poučavanje povijesti s učenicima 5. razreda, pa ko će prvi? Profesor Budak, kolega Vrlić? Svejedno, evo, mogu ja nešto možda kratko, pa onda se kolega Vrlić nadoveže. Dakle, ja ne mogu govoriti iz prakse jer ne radim u školi, pa će to onda kolega Vrlić sigurno puno bolje i iscrpnije. Ja mogu samo reći ovako, prvo, ipak bih se vratio kratko na 4. razred. Mislim, već prilično davno sam bio pokrenuo jednu inicijativu da se taj predmet priroda i društvo bitno izmijeni i da se ovaj pregled povijesti izbaci jer je to potpuno besmisleno. Onda se krenulo sa kurikularnom reformom, pa sam ja mislio da će to kurikularna reforma riješiti, pa sam onda odustao od te inicijative. Mislim, pokazalo se da očito ništa od toga. I to je jedan od pokazatelja da oni koji stvarno kreiraju našu nastavnu politiku doista ne shvaćaju niti što je povijest, a ne shvaćaju očito niti što su djeca u stanju shvatiti i usvojiti. Uopće zapravo cijeli taj sustav, sad da se ne usmjerim samo na ovaj uvod u povijest, nego vrlo kratko da prokomentiram, dakle to cikličko učenje povijesti u osnovnoj školi pa u srednjoj školi od početaka do kraja u velikom broju nastavnih jedinica gdje se misli da se mora učiti sve o svemu, pokazuje se potpuno promašenim, jer onda čak i kad dođu kao studenti na studij povijesti, ne znaju zapravo gotovo ništa od onoga što su učili prije toga. Dakle, to je 8 godina plus ova 2 tjedna u 4. razredu bačeno, manje više bačeno u vjetar. Dakle, sasvim je jasno da se nastava povijesti mora radikalno promijeniti ukoliko hoće dati neke rezultate. Sad ta radikalna promjena, osim ovoga izbacivanja povijesti u 4. razredu, mora započeti u 5. razredu osnovne škole. I u 5. razredu osnovne škole, barem prema onim saznanjima koje ja imam, djeca dolaze zapravo sa velikim zanimanjem za povijest i hoće učiti povijest i očekuju od toga nešto interesantno. I onda je manje više, ja bih rekao, velikoj većini do 6. razreda ubijemo tu želju za učenjem povijesti, zato jer se pokazuje da se to svodi sve isključivo na bubetanje. Dakle, ovi ishodi koje ste pročitali, koji bi trebali biti postignuti u ovome uvodu iz povijesti, to se ne može postići na način na koji se povijest radi u školi, jer se to svodi danas isključivo, mislim čast iznimkama onim profesorima koji rade drugačije, ali u velikoj većini očito se to svodi isključivo na to da se recimo ove podjele na koje vrste izvora imamo, koje institucije imamo, to se nabuba na pamet do prvog ispitivanja i nakon toga to pada u zaborav, kao što i sve drugo pada u zaborav odmah nakon ispitivanja, jer ne radi se istraživanje, dakle djeca nisu uključena u istraživanja, nisu uključena u to da uče kroz rad, što je jedini ispravni način, i ne omogućava im se da kreću od nečega što je njima bliže i prihvatljivije i razumljivije prema nečemu što je udaljenije i kompliciranije, nego se kreće odmah sa
razdobljima koja su njima vrlo udaljena, koja su naravno interesantna, ali ako se rade na takav način da budu interesantna, a ne ako se rade tako da se to mora naučiti puno imena vladara, puno godina, puno činjenica i koje ne vode ničim. Mi kad smo radili kurikularnu reformu, išli smo za tim recimo da smanjimo broj tema, tako da se u svaku temu može ući dublje, da se djeca mogu uključiti u istraživanje, da ima više vremena za razgovor o pojedinim temama, što naravno podrazumijeva da se ne radi sve iz povijesti kao što se sad radi, iako se i sad ne radi sve. Mislim, veliki dijelovi svijeta su naravno zanemareni, nemoguće je sve raditi. Ali onda u tom izmijenjenom kurikulumu kakav je na kraju bio prihvaćen, opet je prevelik broj tema i opet se ne može zapravo ići u dubinu i to je, mislim, jedan od velikih problema. Hvala. Kolega Orlić, kako je vaše iskustvo na početku petog razreda sa učenicima? Dosta sam imao samo jedan peti razred, dobro. Što se tiče povijesti, ali na godinu ih dobivam pet petih razreda, pa će to biti malo veće iskustvo. Samo bih htio napomenuti, učenici kreću već u trećem osnovne sa prošlošću, jer tada rade prošlost lokalnog zavičaja. Onda naši rade povijest grada Zagreba, onda u četvrtom rade nacionalnu povijest. I meni je, donekle, ja bih stavio, mi uvijek krećemo, što sam spomenuo uvijek i prije, kao da uvijek krećemo od neke nula, ali oni ipak nešto znaju i mislim da se tu stvarno napravi veliki trud. Ja bih ostavio određene povijesne sadržaje i u nižim razredima osobno, ali mi za tome treba pristupiti bitno drugačije, jer mi se čini da više oni uče, ajmo reći, mitove i neke zacrtane puno ličnosti i da se onda u tome nekako izgube. Kad pitam učenike petog razreda, čovjek se možda sjeća, uglavnom im bude Bela četvrti. Kao nešto čovjek se sjeća, mi je to nekako zabavna priča kak je bježao od Mongola i ostalo. E sada, peti razred. Mi navodimo uglavnom u udžbenicima i u nastavi važnost, ne znam, Herodota, Cicerona i tako dalje, ali nešto dalje od toga zašto nama povijest važna nije obraćeno. I mislim da je dobar dio kolega ne radi. Mi za već u tom samom nekom početku možemo spomenuti zašto mi je stvarno povijest važna kao predmet, da objasnimo učenicima da oni shvate da se društvo mijenja, da se države mijenjaju, da postoje izbori, da se nekako došlo do izbora. Da ćemo ih mi malo uvesti te neke pojmove koji su vezani uz društvo i gospodarstvo. I mislim da taj naglasak na gospodarstvu, jer ipak djeca kroz povijest i geografiju zapravo jedino uče o gospodarstvu u osnovnoj školi, smo to malo zanemarili. Prije, sad vidim nešto manje, dosta nabrajalo srodnih znanosti i te pomoći povijesti znanosti u povijesti. Meni je to u redu, ali moramo izbjeći da bude ono čisto nabrajanje, pogotovo svih povijesnih pomoći povijesnih znanosti i ne znam. Djete to objasniti što arheologija mi je u redu, ono, jasno mu je, to nije neki zahtjev zadatak, iako teži je. Ali mu objasniti što je antropologija i koja veza s antropologijom, već sam vidio spomen antropologije u udžbenicima, to im bude kaos. Ja bih nekako volio da se više svi ti pojmovi vezani uz pomoćne povijesti znanosti, uz srodne znanosti, uz povijesti više razvijaju od petog do osmog razreda, da to bude nekako oblikovano kad bi se moglo kroz neki ishod koji će ići s vremenom na vrijeme, nego ako kad im se nabacu, ne znam, pet školskih sati, tri školska sata, puno informacija, što su oni zapravo tu čuli, ništa onako živo opipljivo. I mislim da to nekako onda zbog toga jako brzo zaborave. Ja zato to uvijek bitno skratim. Mislim da su dovoljno tri školska sata, dva da se predaje i jedan za ponavljanje navedenoga. Dakle, tu ja osobno nikad i ne tražim da mi znaju povijesna razdoblja detaljno i godine i sve to, nekako ćemo doći do toga, ali moraju s vremenom na vrijeme znati. Kad pričamo o tim povijesnim razdobljima, to mi je nekako najkompliciranije, to mi je najabstraktnije. Pogotovo, ali izbjegamo onu podjelu prapovijesti, ali o tome je sljedeći puta. Mislim da je ta čitava razdoblja su njima jako abstraktna, ali to je svemu treba vremena. Ono što bih ja htio naglasiti, što napravim, vjerujem da je dobar dio isto kolega napravi, ali ne vidim u udžbenicima je, a što mi je ključno za nas u povijesti, nema nigdje spomena što je povijesna činjenica, što je povijesna interpretacija i u kakvoj su to vezi.
A to se učenicima već u petom razredu može polako objašnjavati. Jer oni već dođu nekako s tim i kroz grčko-perzijske ratove i tako dalje. A mi za to treba naglasiti na samom početku da mi se više bavimo interpretacijama, da su one puno zanimljivije i tome kvalitetnije pristupiti. Ako mogu, ako imamo vremena, ja bi samo, kako sam ja ono, na, možda ne najbolje pedagoški, ali njima onako uočljiv. Ja sam im rekao da zapišu sve što su vidjeli. I onda sam uzeo udžbenik, radnu i bilježnicu i bacio sam prema smeću. I su se zbunili. To je bilo na prvom satu. Ja sam rekao, aj zapišite sve što ste vidjeli. I onda su čitali što su vidjeli. Neko je vidio da sam bacio tri knjige, neko dvije knjige, neko je vidio da sam bacio neku drugu, da sam svoje, da sam tuđe. I mi smo onda pričali, dobro, ok, vi ste sada to vidjeli, to bi bilo kakav izvor. A vi kad ste pričali to mami, i ako mama pošalje mail, koji bi to bio izvor? I mi smo tu došli i od činjenice do interpretacije, i od primarnog do sekundarnog izvora. Na nekom najglupljem mogućem primjeru to da sam ja u jednoj sekundi samo bacio par knjiga prema smeću, oni su se samo ono iznenadili i to mi je bilo jako zanimljivo. I taj mi je, to kad sam pričao s kolegama, njih isto par napravilo slično, isto je bio sličan rezultat. Ponekad stvarno možemo na jednostavan način neke te apstraktne pojmove njima približiti, ali treba na tome graditi. Sada, ok, ja sam njima sad to prezentirao, ali ja stalno nekako kroz sve razrede proučim s njima interpretaciju i perspektivu i činjenicu, ali da sam ostavio to samo u petom razredu kako je prema kurikulumu, onda bi nastao problem. I za kraj, htio bih napomenuti da bih više volio da imamo mogućnost na početku svakog razreda imati na početku godine neki, ajme reći, teorijski prisku temu vezanu uz povijesnu znanost, da se to nekako rasprši od petog do osmog, a ne da se sve ubaci u peti razred. Primjerice, ja bih volio da imam u osmom razredu temu na početku godine vezano što je to kultura sjećanja, ili u sedmom razredu što je to perspektiva interpretacije, što je to primjerice europska, američka perspektiva. Mi za to oni mogu shvatiti, ali mi sam prema kurikulumu nema prostora, odnosno nama oteža kad radimo na tome svemu. Zašto, i ovo, za kraj, zašto možda neki ne rade toliko u sve o, taj dio oko interpretacije i nego se drže onako čistog, da ja te pitam točno 5 godine ili činjenice, mislim da je to jer nemamo baš potpunu autonomiju u vrednovanju, odnosno svako vrednovanje koje iziskuje određenu višu kognitivnu razinu, morate se onda boriti sa roditeljima i objašnjavanjem zašto dijete moralo objasniti ili opisati, ili zašto baš nije napisao točno kako spada, a on zna, ne znam, navesti sve godine, ali ih ne zna kronološki porediti. A to se sve češće događa. Nije da opravdavam, a mislim da moramo malo sad mi na noge i biti malo snažniji, a ne toliko popušta pritisku, ali tu i krivnja sustava svakako. Hvala vam. Načeli ste nekoliko zanimljivih stvari gdje imam dodatna pitanja ovog za razgovor. Prvo da se osvrnem na ovo što je profesor Budak spomenuo vezano uz početak reforme u kojoj sam i ja sudjelovao. Ako se dobro sjećam, mi smo čak uspjeli imati ona dva sastanka sa radnom skupinom razredne nastave upravo vezano uz prirodu i društvo, gdje smo mi predlagali redukciju ili potpuno ukidanje tih povijesnih sadržaja, no međutim, kako je reforma napredovala, takvih razgovora više nije bilo, jednostavno se taj dio zanemario, ostalo je kako je ostalo, a vidimo da će i novom predmetu sve ostati, da tako kažem, po starom. Moje razmišljanje vezano uz to je da je to zaostatak još onog vremena od prije gotovo sad već stoljeća, kada su mnogi završavali samo prvih nekoliko razreda osnovne škole, odnosno kada osnovna škola nije bila obavezna više od 4 godine, pa da se onda u taj predmet utrpalo i određeni dio povijesti kako bi učenici dobili taj dio sadržaja. Naravno, mi smo sada dosta odmaknuli od tog vremena i mislim da to stvarno nije potrebno. Ali tvorcima obrazovne politike to je potrebno u onom dijelu gdje se i u kurikulumu povijesti kasni, a sad vidim i ovom kurikulumu društvo i ja, na prvo mjesto stavlja upravo pitanje nacionalnog identiteta, pa je onda iz te pozicije relativno jasno zašto se nacionalna povijest forsira u svakom ciklusu, i u 4. razredu i kontinuirano u osnovnoj školi, pa onda i u srednjoj, ali to opet možemo razgovarati nekom drugom prilikom.
Možda samo da se kratko ubacim s tim u vezi. Dakle, imam ipak neko nastavničko iskustvo u osnovnoj školi. Naime, prije 2 godine su me zvali u jednu osnovnu školu u 4. razred da im održim nastavu upravo iz ovoga bloka povijesti, ali imao sam na raspolaganju jedan dan. Ja sam 4 sata držao nastavu, dakle potpuno nepedagoški, 4 sata sa 15 minuta pauze. Djeca su bila aktivna, postavljala pitanja, bili su koncentrirani. Jedino što nisam predavao nacionalnu povijest onako kako je to predviđeno kurikulumom, nego sam govorio o razvoju povijesti, o raznim stvarima, od prapovijesti preko Rima, preko srednjeg vijeka do danas. Dakle, nisam očekivao da će biti takav interes i poslije toga sam postavio im, odnosno učiteljica im je poslije drugi dan postavila pitanje što im se najviše sviđalo, što su zapamtili. Najviše su zapamtili da su Rimljani povraćali nakon jela zato da bi mogli jesti malo više. To je bio glavni podatak koji su zapamtili, ali zapamtili su i neke druge stvari i onda im je dala zadaću da mi kao znak zahvalnosti nacrtaju, svako nacrta nešto što ga se najviše dojmilo. I dobio sam puno dvoraca sa vitezovima, kraljevi i kraljice, senjske uskoke, razne stvari sam dobio. Dakle, pokazalo se da su djeca stvarno jako zainteresirana za povijest, samo ne smije se raditi pregled događajnice, dakle nizanje događaja koji su sami po sebi neobjašnjivi, nego ih se jedino eto, može memorirati. Dakle, slažem se s kolegom Vrljićem, dakle treba nešto povijesti biti i u 3. i 4. razredu, ali pristup tome mora biti bitno drugačiji. Dakle, mora biti takav da tu djecu dodatno privuče i zainteresira i da počnu usvajati te neke koncepte koji su kasnije predviđeni. Dakle, pitanje protoka vremena, recimo, eto, nešto što s tim bi već trebali doći u 5. razred zapravo. Da, izgleda da upravo to pitanje protoka vremena i kronologije bude malo veći sukob u 5. razredu, zbog toga jer oni uče i o vremenu, protoku vremena, uče lentu vremena, stoljeća, tisućljeća, a onda u 5. razredu i prema mojem iskustvu što sam radio u osnovnoj školi, izgleda kao da uz to što su oni učili, opet sve uče po prvi put, pa onda naravno se pitaš koliko je imalo smisla ono što su oni učili u 3. ili 4. razredu. Luka je govorio pomoćnim povijesnim znanostima. Naravno, ono što se meni sviđa u tom dijelu što je Luka pričao je da zapravo pomoćne povijesne znanosti ne bi trebali pojašnjavati odmah tu na 2., 3. satu i onda ih nanizati, reći njihove definicije i tražiti reprodukciju tih definicija, nego povijesne znanosti upotrebiti u onom trenutku kada su nam potrebne za pojašnjavanje. Recimo, mi u tom slijedu izlaganja sadržaja 5. razredu, gdje idemo prvo? Idemo prvo u prapovijesti. Naravno da tu onda automatski možemo povezati sa arheologijom i tako dalje, kako idemo kroz sadržaj, onda povijesne znanosti možemo povezivati, premda ne vidim nužnu potrebu da se povijesne znanosti shvaćaju kao nekakva stroga definicija. Luka je puno govorio o tom kako se nastavnici prilagođavaju, kako on radi. Naravno, tu možemo razgovarati o autonomiji učitelja, da učitelj sam odredi kako će pristupiti nekoj temi ili gdje će napraviti nekakav presjek, no nažalost kako je kurikulum postavljen, u tom jurišu kroz 16 tema gdje ispada ako vi imate obradu sadržaja, vrednovanje, ocjenjivanje, vi po nekoj temi možete u prosjeku imati 3 sata, pa onda pitanje gdje vi zapravo možete uzeti vremena da napravite nekakav presjek ili da učenicima ponudite nekakav dublji ulazak u određenu temu. Kod ovih pitanja činjenica i interpretacija vidim da lagano i kroz udžbenike, naravno ne možemo govoriti što se dešava u razredima jer taj uvid nemamo, ali i kroz udžbenike je polako krenulo se u tom smjeru da se spominjuju interpretacije, ali mislim da je tu malo i pitanje problema, to znam i po sebi kad sam počinjao raditi, onaj autoritet učitelja i autoritet znanosti.
jer vi nastojite nekakav autoritet učitelja steći tako da ste sigurni u to što govorite i da to nekakva, pod navodnicima, istina. A onda ako učenicima počinjete govoriti o interpretacijama, onda im dajete do znanja da postoji određena sumnja. Sad, ta sumnja se može gledati na dva načina. Sumnja se može gledati kao intelektualna provokacija, da idemo dodatno istraživati i da onda učenike vodimo u tom smjeru, ajmo istražiti je li nešto istina ili nije istina. Ali sumnja, posebno za nastavnika, može biti problem upravo oko tog pitanja autoriteta. Imate li kakav komentar vezan uz to možda? Mislim, to je dobro pitanje. Ja bih rekao da neke diskusije vezane uz interpretacije su možda stvarno presložene za niže razrede osnovne škole. Ne govorimo o, ne znam, sedmom ili osmom pogotovo, tamo bi se već moglo naravno raditi kompleksnije stvari, ali možda u petom razredu ili šestom razredu ulaziti u pitanje, recimo, različitih interpretacija porijekla Hrvata, to mi se čini stvarno prekomplicirano. Dakle, neki puta morate raditi neke ustupke, ja bih rekao, pa nuditi gotova rješenja bez obzira na to koliko su ona upitna, ali načelno mislim da bi trebalo poticati učenike da analiziraju neke male elementarne izvore različite naravi i da sami stvaraju zaključke i da na taj način zapravo shvate što je to interpretacija. Ako u razredu nekoliko njih zagovara jednu interpretaciju, drugi su nešto drugo shvatili iz tih izvora, da se na tim primjerima možda pokaže što znači interpretacija. Dakle, bez toga nema smisla učiti povijest, ali naravno slažem se i s tim da izvjestan autoritet znanosti i povijesti se treba zadržati. Iako, naravno, pravi autoritet povijesti jest upravo to da dozvoljava različite interpretacije, ali to je možda tom uzrastu malo prekomplicirano. Postepeno uvođenje u interpretacije zapravo može, kao što sam rekao, ići vrlo postepeno. Već recimo sljedeći tjedan, kada ulazimo u razgovor u prapovijesti, vrlo nježan način kako uči tu priču je recimo pitanje prikaza neandertalaca iznad Krapinskog muzeja i prikaza u novom Krapinskom muzeju. Kako se tumačio neandertalac prije 30 godina, kako su ga prikazali, a kako prema novim saznanjima ga prikazujemo danas. I tu onda zapravo ići prema toj nijansiranosti i što povijesna znanost radi, kako se vrše povijesne istraživanja, dolaze do novih spoznaja i da se onda te naše perspektive, te naše interpretacije mijenjaju. Tako da taj nekakav nježni ulazak prema tome, recimo, do nekle možemo izvesti već tu, kažem, sljedeći tjedan. Luka, javiš se. Nisam ja išao nekom smjeru da će ne znam koliko kompleksne teme, ali treba vremena i polako ih se uvodi. Ja sam spomenuo primjerice grčko-perzijski ratovi gdje on imamo možda različito. Ili ono gdje su možda nekako najjasnije pitanju perspektive ili interpretacije kada su kod mene čitali par ulomaka iz Heroda. Za puno manjih odabranih i bio je jedan vezan uz Egipat, a bio je jedan vezan uz Perziju i jedan vezan uz barbarska plemena kod Crnog mora, koja su bila izuzetno onak, krivo, ružno prikazana, pa sam ih pitao, dobro, što mislite, jel možda neko, jesu prikazani bitno lošije nego što stvarno jesu, ili koje vam je od ova tri izvora kojem najmanje vjerujete ili kojem najviše vjerujete. Da dobijete stvarno zanimljive odgovore, onda se oni u grupama krenu stvarno raspravljati, može se, ali nisu stvarno neke komplicirane teme, ali polako ih se uvodi. A 7. i 8. razred, kad se već, ne znam, Francuska revolucija, krene, tu su već potpuno druge prilike i mogućnosti za rad. Kada govorimo o povijesnim izvorima i vrelima, ja se stvarno pitam je li potrebna, ili čemu zapravo služi ova uobičajena, pa tako kažem, tradicionalna podjela, posebno u udžbenicima, na materijalne, pisane, slikovne, zvukovne i na usmenu predaju. Ima li ona uopće smisla na taj način? Ne kažem da
odmah u petom razredu ima smisla govoriti direktno o primarnim i sekundarnima, ali nekako mi se čini da je ipak to kvalitetniji način nego materijalni pisani usmena predaja. Komentar? Da, pa evo, meni se čini prvo sve ono što je u udžbeniku prikazano u obliku tablice ili klasifikacije ili popisa, to već samo po sebi izaziva opasnost da se od učenika traži da to upravo tako reproducira. Dakle, da ponovi što piše u tablici, u popisu, bez zapravo stvarnog razumijevanja toga. I slažem se da bi bilo puno bolje zapravo možda, dakle, uopće izbjegavati te klasifikacije, nego na nekom primjeru reći, evo, ovo se može istraživati iz pisanog izvora koji o tome kaže to i to, iz slikovnog izvora koji to prikazuje tako i tako. Dakle, da se na konkretnom primjeru pokaže koje sve vrste izvora postoje koje se mogu upotrijebiti za neko tumačenje. To mi se čini bolje nego jednostavno suhoparno nabrojiti izvore i objasniti da oni eto postoje, ali zapravo to onda učenicima ništa ne znači, jer mislim da se sve mora zapravo na konkretnim primjerima usvajati. A ovo je isto dosta tradicionalna podjela i definiranje da dijelimo povijesna znanost, povijesno školski predmet, da dijelimo na nacionalnu i opću ili svjetsku povijest. Koliko to ima smisla u petom razredu? Pa dobro, u petom razredu zapravo mislim da nema uopće smisla, jer ne znam što bi zapravo bila nacionalna povijest u pravom smislu riječi. Dobro, ja osobno zagovaram da mi možemo hrvatsku povijest sagledavati kao povijest svega onoga što je bilo na hrvatskim povijesnim prostorima, dakle prije nego se pojavilo ime Hrvat. Ne? Dakle, mi smo na neki način slijednici onoga što je bilo u Antici, onoga što je bilo prije Antike. Ali da li to na taj način prikazivati u petom razredu osnovne škole kao nešto odvojeno, mislim da to nema smisla. Mislim da peti razred bi trebao biti nešto što treba imati prvenstveno cilj zainteresirati učenika, odnosno održati zanimanje učenika za povijest kroz zanimljive teme. Dakle, i kroz nekakve veće cjeline koje se onda mogu detaljnije analizirati i gdje se onda može primijeniti sve ono što mi inače stavljamo u uvod. Dakle, da se to sve može na živim primjerima, da tako kažem, pokazati zašto je to važno, zašto to koristimo, zašto to postoji. Pomoćne povijesne znanosti, mislim, čemu, slažem se, čemu nabrajati pomoćne povijesne znanosti. Kad bude potreba da, ne znam, koristimo novac kao nekakav izvor, onda možemo reći, a novcem se bavi numizmatika. Ali sada baš nabubamo sve moguće pomoćne povijesne znanosti, za koje, mislim, isto je pitanje koliko su to znanosti, a koliko discipline, ne, to je drugo pitanje. No. Luka, uključio si mikrofon, želi se reći nešto? Zaboravio već, što sam mislio. Zaboravio. Ono što me interesira je isto vaše mišljenje ovoga. Kako, što je jednostavnije učenicima predstaviti rad povjesničara? Rekli ste da ste bili, evo, profesor Budak u tom četvrtom razredu, da ste ih 4 sata držali u napetosti, pa koja je onda ta tajna recepta? Koji je to pristup da zadržimo pozornost, a da na kraju učenici iz toga izvuku određene stvari o povijesnoj znanosti? Ja, da, to baš nije lako pitanje. A pitam vas upravo zato što imate ovoga taj set godina iskustva, neću reći koliko, ali to iskustvo nosi svoje, vidim po sebi ovoga. Što je onda tajna kod vas? Pa, mislim, s jedne strane sigurno je iskustvo. S jedne strane, mislim, iako to nije možda baš uvijek presudno, ali čini mi se jednostavno da neki ljudi za neke stvari imaju više talenta, neki imaju manje talenta. Dakle, i za
predstavljanje povijesti određenoj publici, morate imati nekog i talenta, ne možete sve samo naučiti, a ono što je važno je da uvijek imate na pameti kome se obraćate i što ti kojima se obraćate mogu razumjeti, mogu usvojiti, što ih uopće može zanimati od toga čim se vi bavite. I ako to dobro znate raditi, onda možete predavati i u četvrtom osnovne, možete i penzićima predavati koje to tako iz hobija zanima. Dakle, morate se prilagoditi u svakom slučaju publici. A kako im objasniti što povjesničari rade, pa dobro, to mislim da nije takav problem. To mi se čini, recimo, dosta jednostavno. Ne znam što bi tu bio nekakav osobiti problem, pa sad onda ne znam kako reći što bi trebalo napraviti tu. Osim možda u onom području kada im recimo, dobro, sad već skačemo u šesti razred, pa im govorimo o doseljenju Hrvata i o prvim organizacijama, pa onda napomenemo da nemamo baš izvora, ali priča je bila takva. Hrvati su imali ove ili one književine, tu smo onda vrlo, vrlo tanki, se meni čini. Kako im to pojasniti? Ali dobro. Mislim, treba priznati stvari kakve jesu. Dakle, treba reći da za neka razdoblja jednostavno imamo premalo podataka, ali da nastojimo te podatke nadopuniti tako da budemo što bliži istini. Ne znam da li baš u petom razredu treba djeci govoriti da ne možemo nikada doći do prave istine, nego da samo se nastojimo približiti toj istini što više možemo. Možda je to za peti razred malo, možda bi to bilo šokantno za njih, jer bi se onda pitali kog vraga valjda uopće učimo to. Ali u višim razredima osnovne škole mislim da se i to već može djeci prenijeti. Tu onda dolazimo do onog da je trening povijesnih vještina zapravo i trening kritičkog mišljenja. Ako ih učimo kako analizirati izvore, kako provesti cijeli taj postupak od nepoznatog izvora do našeg tumačenja, da je to zapravo taj razvita kritičke misli kod učenika. Pa mislim da je zapravo cijeli smisao učenja povijesti prvenstveno razvita kritičke misli, kritičkog mišljenja, a ne usvajanje ne znam kako velikoga znanja, pogotovo danas gdje to znanje postaje jako znanje. Podaci postaju dostupni, pa onda znanje iz toga morate sami nadograditi, upravo ako imate razvijeno kritičko mišljenje. Mislim da je to glavna stvar i kod učenja povijesti u školi, a i kod studija povijesti kasnije. Da, tu ste opet otvorili tu temu, ovoga moja kćer je u sedmom razredu, kako ona prikuplja osnovne informacije, ona doslovno uzme mobitel u ruke i nije više da nešto tipka, nego ona pritisne mikrofon i postavi pitanje. A danas uz dodatan napredak umjetne inteligencije, odgovor se zapravo isporuči na bilo koji način želite. Da. Luka? Sad sam sjetio ovo pitanje da nemam uvijek povijesni izbor. To mi se treba često naglašavati. Ok, slažem se, bilo konfuzno im sad kažem da nema prave povijesne istine, ali opet da moram razliku od neku činjenicu interpretaciju, to se blago gradi. Ja to već njima pokažem, ne znam, kod Egipta. Kažem mi za neke dijelove Egipta, neke godine, znamo sve i svašta. Onda zna biti 100 godina u kojima nemamo pojma koliko je Egipa dugo traje, onda oni to shvate, imali smo razdoblje piramida kad su gradili i onda je bilo neko razdoblje u kojima možemo puno nagađati ili ne znam, faraon ili su se imamo neki drugi i oni to nekako shvate. I to se opet nekako ponovi na početku šestog razreda kad spominjamo doseljavanje Hrvata. Imamo puno priča, malo izvora. I oni to prihvate malo neki teže, neki malo lakše, jer su neki, rekli bih, neki autoriteti, da je točno to tako, ali ako se radi na više primjera tijekom 4 godine, oni dođu do toga. Da. Tu je možda razobljeno za neke stvari, jednostavno nemamo izvore, nam nisu najjasniji, najbolji, ali zato i komentiram to primarni sekundarni, često nećemo znamo tek kasnije. Primjerice, ja da se radim konkretno na anegdotu, kaže, ja sam rekao, nisu se vi to sad zapisali, ćete vi nekom svom unuku pričati, kad sam ja bio u osnovnoj školi, dogodilo se to i to.
a mi često imamo takve izvore koje pričaju o nečemu prije, a da se nije točno tada dogodilo. Mi za to već u nekakvom petom razumu može uvojiti sa različitim tim pričama, jer su oni uglavnom takvog tipa. Tu je naravno onda izazov kako im pojasniti kako povjesničari dolaze do tog dijela priče, kako pojašnjavaju razdoblje za koje nemamo stvarne izvore. Ali onda već ako probamo uvesti u nekakvu multi ili interdisciplinarnost, opet možda odemo u krivom smjeru ako pokušavamo objasniti upravo na taj način. Jedna stvar koju sam spomenuo odmah na početku, kada govorimo o kronologiji, pa govorimo o povijesnim razdobljima, naravno učenicima pojasnimo da povijesna razdoblja nisu ništa fiksno i da to zapravo u stvarnosti ne postoji, nego da su to samo, da tako kažem, izmišljotine povjesničara kako bi olakšali snalaženje u vremenu, pa su onda određeni ključni događaji, da je to uvijek sve stvar rasprave. Ali kod te kronologije još uvijek izgleda velika avantura pisanje nule. Profesor Budak, nula u historiografiji, nulta godina. Gdje to dođe? Da, to je činjenje. Puno puta sam se sreo s tim da me pitao što je bilo nulte godine. Dakle, dobro, pa mislim, lenta vremena se može nacrtati tako da piše nula, ali da se vidi da to nije godina, ne, nego da je to trenutak između minus prve godine i plus prve godine. A ono što je problem, ja nisam siguran da učenici u petom razredu osnovne jesu već učili Brojevni negativne prava se brojeve. uče na matematici ranije već. Uče. Dakle, morali bi imati tu ideju u glavi da ide nešto od minusa prema nuli pa od nula dalje. Da, to nisam bio sasvim siguran, ali mislim da se to već i u četvrtom razredu, naime ne mislim, nego sigurno sa lenta vremena i u četvrtom razredu radi. Da. Ne Mislim znam je li tamo već isto uče negativne brojeve u Mislim, četvrtom mislim da je, da je razredu. pitanje, mislim da je pitanje zapravo još uvijek dosta usmjereno prema našim kolegama i učiteljima razredne nastave, ali i učiteljima povijesti kojima je izgleda promaklo to pitanje nule, odnosno da nešto što nazivamo nulta godina ne postoji. I tu možda ne znam da li poraditi na fakultetu ili ne znam na kojoj instanci. Ili da organiziramo samo jedan webinar gdje će se pojašnjavati pitanje nule. Kako bi vi najplastičnije objasnili kolegama da nema nulte godine? Pa mislim, ne znam što se tu ima objašnjavati. To mi se čini prilično jasno. Dakle, da. Ali činjenica je da to mi na fakultetu se nikad ne bavimo tim stvarima jer podrazumijevamo valjda da je to samo razumljivo da nema nulte godine. Ali susretao sam se već sa pitanjima ljudi koji nisu naše struke i koji su obrazovani, sve ok, ne? Isto su pitali, dobro, a nulta godina? Ne? Da, ne znam, možda bi stvarno trebalo to na fakultetu, ako već nije riješeno u osnovnoj školi. Kad smo kod povijesnih razdoblja, ona su naravno dosta i europocentrična i povezane i sa kršćanskom, odnosno čak katoličkom tradicijom, ali recimo interesira me ovo sad posljednje razdoblje koje mnogi nazivaju ili suvremeno ili moderno doba. Što mislite, čisto ono, vaše mišljenje, možemo li, mislim, naravno tu je i pitanje dug 19. stoljeća i počinje li suvremeno doba 918. ali da ne ulazimo sad u to, nego to razdoblje od 918. pa do dan danas, je li to sve možemo staviti po nekakav zajednički nazivnik suvremeno doba ili bi tu već trebalo napraviti dodatne podjele? Mislim, dakle, postoje toliki načini da se povijest dijeli, pogotovo u ovom post-srednjovjekovnom razdoblju. Prvo je pitanje uopće dokud ide srednji vijek. Kao što znate, recimo, Le Goff je smatrao da srednji vijek ide do kraja 18. stoljeća, kao što su smatrali i sovjetski povjesničari, marksisti,
I ima argumenta za to, nije da nema, naravno, inače ne bi Legoff to tvrdio. Dakle, u ono doba koje smatramo modernim i suvremenim da upotrebimo jedan naziv, i tu postoje podjele različite. I mislim da u ovo razdoblje poslije, dakle, prvo razdoblje od 1918. do 1945. je očito jedna cjelina. Razdoblje od 1945. bih rekao do 1990. je opet druga cjelina. Znači onda imamo ovo razdoblje od 1990. do danas kao treća cjelina. Je li sad sva ta tri spadaju pod neku zajedničku kapu ili je to jednostavno svako razdoblje za sebe? To je, mislim, kao i sve drugo pitanje konvencije u znanosti, kako ćemo se odlučiti. Ali ne postoji niti jedna periodizacija koja je opće prihvaćena. Dakle, od antike nadalje ne znamo kad je antika prestala, ne znamo kad je počeo srednji vijek, ili između antike i srednjeg vijeka postojalo nešto što zovemo kasna antika ili rani srednji vijek. Kad prestaje srednji vijek, kad počinje moderna povijest, dakle, sve to ovisi zapravo ponajprije o predmetu istraživanja. Dakle, ono što je vaš predmet istraživanja određuje periodizaciju. E sad, kako to prenijeti u školski kurikulum, to je drugo pitanje. Da, to je zapravo bila i mala provokacija upravo oko tog cjepkanja periodizacije, jer čim krenemo u prva povijest, odmah se krenemo zaplitati u dodatnu periodizaciju prapovijesti. Pa onda obično imamo podjelu, ako je samo na kamenno i metalno, tu smo sretni. Ali obično imamo, posebno ako gledamo udžbenike, pod periodizacije tih razdoblja, pa imamo starije, srednje i mlađe kameno, pa onda metalno doba podijelimo na razne vrste metala i tu se zapravo zakopavamo u tu periodizaciju. Isto kao i kod srednjeg vijeka što ste spomenuli, isto se ovoga ide na odmah kad se krene pričati o srednjem vijeku, odmah se rade dodatne periodizacije srednjeg vijeka. Ima li potrebe stvarno da mi cijepamo na sve sitnija razdoblja? Razumijem da je naravno velika promjena u načinu života između starijeg kamenog i metalnog, ali da baš to moramo ići nužno stavljati u ladice pa govoriti ovo je starije kameno doba, ovo je srednje. I mislim da prijelazi između tih razdoblja nisu bili toliko drastični i revolucionarni, nego su bili vrlo postepeni evolucijski da sad mi radimo takve velike ladice sa periodizacijom. Pa naravno, mislim, nema nigdje, ni između kojeg razdoblja nema neka cezura koja bi onda jasno rekla ovo prije je bilo jedno razdoblje, ovo poslije je bilo drugo razdoblje. To je uvijek pitanje pretapanja kroz epohe. A pogotovo, mislim, mi se čini da je to nepotrebno u, recimo, u petom razredu osnovne škole. Pitanje periodizacije prapovijesti na taj način, ne vidim svrhu i smisao toga. Već je sasvim dovoljno, dakle, kameno doba, metalno doba, to bih rekao da bi za peti razred trebalo biti sasvim dovoljno. Postoji srednja škola, u srednjoj školi se može, u gimnazijama prije svega, može se tamo razgovarati o tome zašto se sad može ići u detaljnije periodizacije, ali za osnovnu školu mi se čini da je to opterećivanje učenika koje nema nikakve svrhe. Mislim, ko će više u životu kasnije morati raspravljati o tome što je paleolitik, što je eneolitik, neolitik. Ne, kao u ostalom i u puno drugih školskih predmeta gdje se uče stvari koje vam više nikad u životu neće trebati. Ali da, tu je sad onaj dio što ste spomenuli. Učenici u petom razredu ulaze u povijest sa velikim očekivanjima, ali već na toj prvoj pravoj povijesnoj temi, u prapovijesti kada krenemo u paleolitik, neolitik, pa usput kažem ovo je staro, ovo je mlađe, ovo je metalno, a mnogi i udžbenici, a znam da i mnogi kolege upravo rade na taj način, govore i tako kažem stručno nazivlje koriste i prilagođeno nazivlje, tu gubimo učenika odmah u startu. Luka, želi se uključiti koliko vidim? Da, što se tiče tih podjela i tako dalje, primarno kao koja je svrha toga. Kod mene konkretno, evo ja sam jedan od onih
radi ponekad to, ali meni to više na početku određene veće teme ili na početku godine da vidimo čime ćemo se tu baviti. Pa sam nekako okvir primjerice na početku 8. razreda ja podijelim na međuratno, drugi svjetski rat, hladni rat i nakon hladnog rata razdoblje. Ja im kažem okvirno da će po tome biti pisane provjere znanja kao nekakve osnovne cjeline. Ali sada ako idemo da će svrha toga biti samo podjela za sebe, tu onda dolazimo do problema. Ali ako je kao neki uvod čime ćemo se baviti ili da ćemo izdvojiti ovdje samo najvažnije stvari pa ćemo im reći tu će biti veći ili manji naglasak, po meni je taj dio ok. Što se tiče 5. razreda, znači isto, uvijek mi nekako početak cjeline s tom nekom lento vremena da imamo neki osnovni pregled, a za ovog pra povijest ja podijelim samo na kameno i metalno doba ne dijelim, jer tu mislim da nastavno je kaos, ali kameno doba napravim podijel na starije, srednje i mlađe, ali napravimo to kroz slike, kroz toga kako izgleda možda okoliš i čovjek tog doba, pa da vidimo koje su to razlike, samo da vidimo to da unutar jednog razdoblja ima promjene. Jer smo mi nekako došli od ledenog prema nekom toplem razdoblju, od špilje prema kući, iako i u starijem bilo onih kuća, pa i kromanjovac ima neke svoje migracije, ali nekako čisto da on ima neku sliku i unutar nekog razdoblja ima neka promjena, ali bez nekih kompliciranih pojmova starije, mlađe, a ne paleolitik i ostalo. Da. Kad smo već kod tog pitanja periodizacije i kronologije, ono što je meni osobno najveći problem je 1492. i velika geografska otkrića. Za koga su to otkrića i mislim, zašto upravo tu godinu ga onda Kolumbovu uzimamo kao prekretnicu, znamo da zapravo niti on, niti ta godina, niti taj događaj nije za cijelu priču toliko relevantno. Ne znam da li imate vi sličnu frustraciju, ali meni je ta 1492. i velika geografska otkrića zapravo najveći bauk. A za američke Indijance je to prilično sudbonosna godina. Dobro, da. Možda je manje sudbonosno za Evropljane, više za njih. Ali naravno da, mislim, kao što sam rekao, nema ni jedna jedina godina, ni jedan događaj koji može odrediti kraj neke epohe ili početak neke epohe. Nikada ništa nije tako sudbonosno da bi utjecalo pa čak niti na europski kontinent, a kamoli ako govorimo o svjetskoj povijesti. Čak niti Francuska revolucija. Ko? Francuska revolucija? Da. Pa dobro, Francuska revolucija, ali mislim, znate, sad gledajte što je direktno Francuska revolucija imala za istočnu Europu, kakve posljedice? Ne baš neke, ne? Pa i za dobar dio zapadne Europe zapravo dugo vremena nije imala neke izravne posljedice. Prije napoleonski ratovi su možda imali više posljedica nego direktno Francuska revolucija. Ali, eto, dakle, prosvjetiteljstvo, pa Francuska revolucija, pa napoleonski ratovi, pa to sve skupa je neka epoha koja je inicirala promjene koje su dovele do toga da smo danas takvi kakvi jesmo. Ali ništa samo po sebi od svega toga nije bilo prijelomno ili presudno, bih rekao. A osim toga, mislim, možda je puno presudnije otkriće električne energije izmjenične struje i žarulje, to je sigurno više utjecalo na povijest čovječanstva nego neki drugi događaji koji se smatraju jako važnim. Evo i za kraj što se mene tiče je ono jedna totalna provokacija kao zadnje pitanje. Spomenuli ste na početku da je potrebna radikalna promjena poučavanja povijesti. Jel veći problem da se radikalna promjena ne događa pitanje obrazovne politike koja štiti to takozvano pitanje nacionalnog identiteta ili je veći problem remećenja ustaljenih krugova, da tako kažem, učiteljskog stališa? Evo možda da kolega Vrlić prvi odgovori na to pitanje. Luka, ne znam što pametno odgovoriti.
a da se ne zamjerim nekome, Da, reći. da, da. To je problem. Ti si na početku karijere, ovoga. Još imaš vremena za spasiš Dobro, karijeru. nećemo onda A, Luku opterećivati time. pa mislim da je to sad stvar da bilo je toliko tih puno reformi i ono, a uvijek je sve nekako ostalo ko na isto. Mislim da smo se nekako uhvatili u taj neki začarani krug, ali da su kolege otišli, ajmo reći, liniju manjeg otpora. Pa imamo možda i selekciju, možda negativno kadra u školama i jedno s drugom s trećim učeni ovo što trenutno imamo. Da, zapravo si dosta znakovito to postavio, dobro. Da, ma ja bih to upotpunio time da mi zapravo nemamo, prvo nemamo nikakvu viziju, niti uopće na državnoj razini, dakle viziju strategije razvoja Hrvatske. Onda je pitanje strategije razvoja obrazovanja, tu doduše imamo strategiju, ali nekako ju baš ne vole u potpunosti provoditi ili priznat da postoji. Onda imamo problem taj da svaka vlast zapravo razmišlja samo u okvirima svog četverogodišnjeg mandata i ne misle ništa dalje, pa onda nisu niti spremni poduzimati nekakve suštinske promjene koje bi zahtijevali više vremena. Ne može se postići konsenzus zapravo oko toga između vlasti i oporbe. Onda imamo ljude u ministarstvima koji, odnosno u ministarstvu koji isto tako nemaju nikakve osobne vizije, niti imaju ambicije, nego su činovnici koji otaljavaju svoj posao i to je to. A onda naravno imamo i jedan dio nastavnika, ne bih sad kvantificirao je li veliki ili manji, koji isto tako ne želi promjene. Zašto bi se mučili, imaju svoje pripreme za nastavu, odavno iste rade uvijek isto godinama, čemu sad nešto mijenjati. Mislim, to nije pitanje samo nastavnika u školama, to je pitanje nastavnika na fakultetima koji isto tako neće ništa mijenjati, jer zašto, mislim, rade 20 godina na isti način, šta bi se sad mučili da to idu mijenjati. Ne? Dakle, to je nažalost sinergija niza negativnih utjecaja. Sad kako to promijeniti? Zašto mi ne možemo funkcionirati kao Finska recimo, nego moramo funkcionirati ovako kako mi funkcioniramo? To je sigurno malo, to je pitanje koje zahtjeva malo dublju analizu. Da. Da, nažalost se moram složiti. Trenutna publika nije velika, ali interesira me da li od publike neko ima nekakav komentar na ovo što smo do sada pričali ili imate nekakvo pitanje za sudionike. Samo se uključite. Nemamo veliku publiku, ali imamo publiku iz dvije države koliko vidim. Kolegica Nada je iz susjedne Srbije, evo, što je vrlo zanimljivo. Ako se još moraju ohrabriti, samo još ona jedna činjenica koja izgleda stvarno sad postaje činjenica, reforma strukovnog obrazovanja izgleda da ide ne od ove naredne školske godine 23. 24. nego od 24. 25. I ono što nas čeka je smanjivanje satnice povijesti u svim zanimanjima samo na jednu godinu učenja na 35 do 70 sati povijesti i prema onome što se do sad doznaje, a malo toga se službeno zna jer jednostavno vlasti ne daju te podatke van na vrijeme, da će se učiti nacionalna povijest i to navodno od razdoblja prosvjetiteljstva prema danas sa skokovima tamo gdje je potrebno prema europskoj ili svjetskoj povijesti. Ono što je tu meni vrlo zanimljivo je da oni to smatraju opće obrazovnim predmetom kojeg smanjuju, a zapravo nemamo niti jedan drugi sličan predmet gdje bi se na ovakav prilagođeni način mogu govoriti i o nekakvom razvoju i kritičke pismenosti, ali ono što je meni vrlo važno, posebno za srednje školce, političke pismenosti. Jer mislim da je predmet povijest, posebno u srednjoj školi, mogućnost da ih oblikujemo u pogledu političke pismenosti, tako da čini mi se da će povijest još zapasti u teže razdoblje u Hrvatskoj. Evo, ako se niko drugi ne javlja, eventualno možete
profesor Guda, kolega Vrlić, vi dati komentar na to ili možemo privesti ovo kraju pa ići kuhati ručak. Pa mislim, moramo privesti kraj, jer ću ja morati ići, ali dakle, benignije tumačenje toga bi bilo da kreatori obrazovne politike ne shvaćaju važnost povijesti, da oni stvarno vide u tome usvajanje niza činjenica koji trebaju onda nešto utjecati na kreiranje, usvajanje nacionalnog identiteta, a ne za razvijanje kritičkog mišljenja. Dakle, to je benignije tumačenje i mislim da je ono bliže istini. Ako hoćemo biti zločesti, onda možemo reći da vlast jednostavno ne želi da većina stanovništva ima razvijeno kritičko mišljenje i da može samostalno donositi nekakve odluke na temelju argumenata, nego da budu jednostavno receptori onoga što im se s pozicije vlasti servira. Mislim da to nije tako promišljena zlonamjerna politika, mislim da se to jednostavno radi stvarno o tome da se ne shvaća koja je važnost nastave povijesti. Hvala profesore Budak. Luka, imaš ti završnu riječ? A što se tiče srednjih škola, mislim, žao mi kolega, koji će jedno postati tehnološki višak, i to će biti polan udarac, sigurno ne samo povijest, na udaru su i drugi predmeti. Među moramo tu biti iskreni ovako, ako će on imati, ne znam, 35 ili 70 školskih sati da odrade, ne znam, od 18. stoljeća pa nadalje, svakako neće razvijati kritičko mišljenje. Ali mislim da nije tu samo krivnja stvar politike, najvećim dijelom je, ali opet mene zanima, oni su svi nekako imali tu nastavu povijesti u srednjim školama. Sad evo, prema sadašnjem modelu, koja bi bila svrha nastave povijesti? Da se ponovi sve što su radili u osnovnoj školi. Ali to često, nam da nije to svrha, ali često izgleda tako. Vi kad, ne znam, kad susretne bivše učenike ili nešto, pa radimo sve ono, dobro ste vi to nas, samo smo mi to malo skratili, tako. Super, ali ja bi više volio da nastava povijesti, da se odabere, ne znam, pet nekih tema koje će se otići dublje, nevezano kronološki, ne kronološki, ba, kad pričamo o strukovnim školama, jer ovo ovakav model, ako i propadne, moram se opitati, je li stvarna šteta što je navedeno ponavljanje propalo. Usprkos, žao mi je kolega, svrha navedenog u praksi kakva ispada. Ali opet nije to samo krivnja nastavnika, dijelom je, ali krivnja i programa i uvjetima o kojima radi i oko tih stvari ministarstvo više trebalo baviti se, a ne kako su tome pristupili. Mislim, je krivnja i nastavnika i u osnovnim i u srednjim školama, a i na fakultetima, zato jer čini mi se da mi niti sami nismo na čisto čemu služi nastava povijesti, a definitivno ne znamo objasniti drugima da im to bude jasno. Mislim da tu je krivnja svih nas. Nisam završio u optimističnom ili pozitivnom tonu, ali nažalost tako je ispalo. Profesore Budak, kolega Vrlić, hvala vam na sudjelovanju. Nadam se da se vidimo nekom drugom prilikom, nadam se i u živo, definitivno u Rijeci ovoga, na novoj poziciji profesora Budaka. Hvala svima koji ste nas gledali i slušali. Snimka će biti online tijekom dana. Mi sljedeći tjedan imamo promociju trećeg broja časopisa Poučavanje povijesti, i to u četvrtak, 1. lipnja od 19 sati, a onda negdje za malo više od mjesec dana imamo i temu o prapovijesti, gdje je iz akademske zajednice gošća doktorica znanosti Rajna Šošić-Klinđić, isto sa Filozofskog fakulteta u Zagrebu, pa se vidimo nekom drugom prilikom. Hvala svima, ugodan ostatak vikenda i doviđenja. Hvala na pozivu i doviđenja, ugodan vikend. Također, hvala na pozivu i na sudjelovanju i vidimo se. Hvala.